Dobar dan svima. Evo, sami znate, nakon odlaska našeg bivšeg sportskog direktora Roberta Palikuce, to mjesto je ostalo upražnjeno. U međuvremenu posao sportskog direktora sam obavljao ja. I evo, došlo je vrijeme da vam predstavim našeg novog sportskog direktora. Darko Rajić Sudar sigurno ima veliko iskustvo u nogometu i zavidnu karijeru. Bio je i ima veliko iskustvo kao igrač, puno je toga prošao, kao trener i kao sportski djelatnik. Vjerujem da sve to što je bio i dugogodišnji igrač i trener i sportski djelatnik da će doprinijeti njegovom radu kao sportski direktor u Rijeci. Toliko samo. Hvala puno, točko Darko. Evo, par riječi s vaše strane. Ja vas lijepo pozdravio. A iskreno, meni je stvarno zadovoljstvo i čast na neki način i odgovornost dolaskom u Rijeku. Ja bih se stvarno zahvalio Hrvatskom nogometnom klubu Rijeku na Rijeci na ukazanom povjerenju. Evo, što sam došao tu zajedno sa čelom predsjednikom Damirom Miškovićem. No, gledajte, ja sam svjestan gdje sam došao i znam šta znači Rijeka u hrvatskom nogometu, a i u europskom nogometu, i ovo za mene sigurno jedan veliki izazov, ali prošao sam dosta toga u nogometu i jednostavno se odlučio za ovakav korak i mislim da mi je ovo stvarno ne prilika, nego jednostavno želim da pomognem Rijeci da budemo najmanje ono što je bila Rijeka u prošlosti, a jako je puno napravila već samo ovu sezonu. Nadam se da ćemo napraviti sve ciljeve što imamo do kraja i pogotovo ajmo reći za sljedeću sezonu, jer ajmo reći najveći dio ćemo gledati sad za sljedeću sezonu, pripremu za govorimo o igrače, jer na ovaj dio se ne može utjecati ovo što imamo sad tu, ali znamo, Rijeka uvijek je klub koji se mora boriti za trofeje, Europa, i to je tako, i zato je Rijeka veliki klub. A ništa, slobodno možete pitati za sve što... Hvala puno, evo ga, možete s pitanjima. Frančišković, Novi list. Možete li reći, ova odluka je bila prolongirana? Prvo ste već trebali, pa je kao mali vakum bio dok niste postali sportski direktor. Zanima me kako mislite uskladiti funkcije s obzirom da ste predsjednik Nogometnog saveza Istarske županije, član izvršnog odbora HNS-a. I da li ste razmišljali možda o tome da tu postoji neki mali potencijalni sukob interesa? Pa ne, ja ću vam reći iskreno, meni je najbitnije kad je došla na ovu ideju, iskreno ova ideja došla za Rijeku u Katru sa Damirom, uz neke razgovore prije, ja iskreno već sam bio u nekim dogovoru i kontaktima s nekim drugim klubovima, ali kad je došla interes Rijeke, sigurno normalno, Rijeka je veliki izazov, a i samo meni blizina mog življenja gdje ja živim, nisam se previše domu. Što se tiče dolaska, nije se bilo prolongiralo, nego je prva ideja bilo ljeto, sljedeće ljeto, znači, ali mislim da je ljeto, kad dođe ljeto, treba pripremu napraviti za sezonu, već je ljeto, već je kasno. Govorim u radu u okviru sportskog direktora šta se treba da radi. A oko toga bilo je razgovor razmišljanja, znači ja sigurno ne bi ovdje bio da imamo zakonske prepreke i da imamo neke stvari koje se kose sa zakonom, sa ovim dijelom Županijskog saveza i Nogometnog saveza izvršnog odbora. Ja sam u Županijskom savezu volonter, kao i Hrvatskom nogometnom savezu. Mi u Županijskom savezu imamo ljude, profesionalce, dvojicu ljudi koji rade, tajnika, koji su najbitniji, a ja kao predsjednik i članovi mog izvršnog odbora, mi se sastajemo par puta godišnje, je vezano, mada ovaj dio posla i županijski savez apsolutno nema veze. Znači, sportski direktor se bavi sportskom politikom tipa skautiranja, pomoć koneksija trenera sa igračima, uprava, predsjednik, mislim da nema tu baš dodirni točki, ali kažem, sigurno da ima neke zapreke oko toga, sigurno ne bi bio ovdje. Pogotovo zakonski, govorimo zakonski, da se kose s nekim drugim stvarima.
Dobro, bili ste uz bogatu karijeru, bili ste i trener Istre. No. Ovdje, ovo je sasvim drugačija funkcija sportskog direktora, traži puni angažman. Morat ćete se posvetiti praktički 24 sata. Pa je, dobro, ja sam bio trener Istre, bio sam dugo godina i pomoćni, pa trener, bio sam onda i trener i sportski direktor. Jer onda sam jedno i drugo obavljao, znam šta je jedno vezano s drugim. Čak mi, po meni, ovo mi je možda sad malo lakše, trener i sportski direktor je puno teže. Mislim da je to jako teško spojiti te dvije uloge zajedno, ali može se, evo ima primjera gdje to rade treneri u Dinamo i nekim drugim klubovima, ali mislim da, po meni, sportski direktor stvarno mora biti dobra spona s trenerom, moraš jako puno pomoći treneru, jer trener se mora fokusirati apsolutno na nogomet, a ovdje dio je puno stvari, se gubiš energiju na druge stvari, menadžeri, igrači, transferi, skautiranje. Ono, kada neko kaže sportski direktor, po meni je to više najbitniji dio, po meni je to skautiranje, transferiranje igrača, svi mi klubovi žive od toga, ali scout je po meni najbitniji dio i vidi se i u Europi ko radi dobar scouting, ima dobre ekipe. Da li poznajete Jakirevića od prije i jeste li možda otvorili neke teme? Ba jesam ja Jakira, trenera Jakirevića poznam od prije iz igračkih dana, ili znali smo se družiti na akademiji dok smo se školovali, on je bio druga generacija, kako on živio s sestrama, tamo smo se znali često, imamo puno zajedničkih prijatelja, ali s trenera sam već bio ovih dana, evo jučer isto smo bili 2-3 sata sjedili, pričamo uvijek o nogometu i poznao se. Mislim, Jakir je, mislim da je vrhunski trener i sam je tim dokazao, sigurno jedan od ove mlađe generacije trenera, mislim nije ono mlađe, nego koji je jedan sigurno u top trener i sigurno ima puno interesa za njega će biti u budućnosti, ali mislim sam je, evo vidiš, ne napravio Rijeci, ovaj dio, ovih par mjeseci, to je stvarno vrhunski rezultat i ja govorim, ja se nadam da ćemo se mi uspjeti plasirati u Europu i kad gledamo Rijeka gdje je bila na polu sezoni, to napravimo, to je po meni skoro ravno osvajanju prvenstva, vjerujte mi. Što se tiče razgovora sa predsjednikom Miškovićem, neka strategija, glavne smjernice sportske politike, znamo svi da Rijeka uvelike ovisi o prodaji igrača, transferima. Pa je, da, Damir je uvijek, upak je on poslovan čovjek, uvijek gleda u prodaje igrača i normalno da se budžet pokuša puniti što se više može prodaje igrača, ali ja kažem, ok, može se prodati igrač, svi su nam kao na prodaju, ali treba naći zamjenu, jer ipak nije lako prodati igrača, treneri ostaje bez vrhu najboljih igrača, a nemaš spremnu zamjenu, to će se odmah odraziti na ekipu, rezultate, ali mislim da mi svi zavisimo od rezultata, cijela atmosfera oko kluba, navijači, ako nema rezultata, sve to uzaludno, možemo mi pričati da radimo vrhunski sve, ali jedno mjerilo rezultat na kraju i to će biti nama svima, ajmo reći, neki način ocjena svega našeg rada. Koliko ste upoznati sa aktualnim rosterom? Mislim da imate solidnu bazu s obzirom da ugovor ističe samo Merkulovu, ali na ljeto će vjerojatno nužno doći do nekih odlazaka, eventualno Frigan, Hođa, ističu i posudbe nekim igračima. Pa znam, evo gledaj, Rijeku sam gledao, mislim da sam skoro sve utakmice gledao ove sezone, ali u ovoj zadnje vrijeme sam baš i uživo dolazio gledat kako je bio taj interes, želio sam što bolju sliku da dobijem od igrača, ali po meni je najviše će biti tu razgovor s trenerom, kako on vidi. Normalno, uvijek treba štititi interese kluba, ali trener je tu najbitniji. Biće sigurno odlazak, znamo da svi da je Frigan najtraženiji igrač. Ja sam bio u Londonu na utakmici mlade reprezentacije, kako sam jedan dio tamo izađen oko tih mlađih uzrasta u savezu. I kroz razgovore tamo ljudi iz nogometa vidim da je jako veliki interes u Frigana. Jer radoš njega bi teško ljeti zadržati. Ali gledaj, vjerojatno, mislim, treba će ta ponuda da bude zadovolji klub, normalno, ali mi sigurno moramo tražiti igrače, jer sad gledaj, mislim, evo, trener Jakirović mi je rekao i u sportskom sektoru razgovor sa Srećkom, sa Ninom, već oni dosta igrača imaju na popisu koje prate, ja ću malo bolju sliku dobiti kad bođemo sad ove dane sve to i ovaj drugi dio je interesantno, isto omladinska škola.
Mislim, to je isto sektor koji spada po tu i treba napraviti cijelu sliku toga, poznat se sa svima, mislim, znam nešto, ali gledaj, meni je sad teško reći, u skore vrijeme treba što prije da napravimo neku analizu da vidimo šta kako dalje. Da li vam Čulina ostaje pomoćnik? Da, ja mislim da vam sve. Dobro, omladinsku školu ste, tek trebate malo detektirati stanje. Ne, teško mi je sad govoriti o tome, da. Dobro, hvala. Srećko, može par pitanja da Darka ne, vjerojatno nije toliko u tom. Što je s ovim igračima Đuričinom, Alvarezom? Pa oni su naši igrači, još uvijek imaju, treniraju, pošto je jedna ekipa, prva ekipa koja trenira i priprema se za utakmice, oni treniraju, imaju dva trenera s kojima rade i dobivaju svu potrebnu pažnju koju treba jedan igrač da ispunimo obaveze prema njima. Mi se nadamo da će oni, nadali smo se sad da će na otići, da ćemo ih negdje posuditi ili prodat. Njih četvorica su ostali i nadamo se da će ovo ljeto, da ćemo uspjeti naći klub ovo ljeto. Vi ostajete u klubu kao savjetnik uprave? Da, ja ostajem savjetnik uprave predsjednika za sportska pitanja. Što sam bio prije toga. Ima li nekih novih momenata oko generalnog direktora Butorca? Evo, sve se događa. Vjerujem da će se ubrzo saznat pravo stanje stvari i kako će se to završiti. Pa pričekajmo da se to riješi, pa da za sad nema nikakve novosti. Pitanje opet sa sportskog, s obzirom da dolazite iz istarskog bazena, kroz povijest je Rijeka od uvijek vukla tamo velike igrače, da li s obzirom na vaše poznavanje tog bazena možemo očekivati da će i opet istarski bazen davati puno igrača za Rijeku? Znamo kroz povijest da stvarno jako puno igrača je igralo za Rijeku, pogotovo u starijim generacijama. A gledajte, i normalno, svaki igrač koji je zadovolja kriterije Rijeke biće nama interesantan. Normalno uz suglasnost sportskog cijelog sektora da mi procijenimo i trenera da je to za nas interesantno, ali sigurno ima Istri igrača koji bazen istarski uvijek bio interesantan. Ja se nadam uvijek da mi nađemo neke igrače da nam odgovaraju i koji će nam stvarno moći pomoći. A sad ćemo vidjeti da li ćemo to sad, koga će što još biti, to ćemo vidjeti sad u skoro vrijeme.